Dame i gospodo, zbog izborne prijevare, ilegalnog tiskanja glasačkih listića te lažnog zbrajanja glasova podnijela sam kaznenu prijavu protiv Andreja Plenkovića, protiv Državnog izbornog povjerenstva, protiv predsjednika uprave APIS-a Saše Bilića, protiv ravnatelja CERP-a Milana Plečaša, za one koje ne znaju, to je bivši fond za privatizaciju, protiv Olega Uskokovića, odvjetnika i partnera ministra Habijana, Damira Habijana i vlasnika niza medija u Hrvatskoj, protiv Bojana Divjaka, direktora Glasa Slavonije i Novog lista i partnera Olega Uskokovića, te protiv Marka Milića, glasnogovornika hrvatske vlade. Kao što je u kaznenoj prijavi opisano, na izborima za zastupnike Hrvatskog sabora 17. travnja 2024. godine dogodila se organizirana krađa pri kojoj su hrvatski građani teško oštećeni te im je uskraćeno pravo putem izbora birati svoje predstavnike. Prije kratkog obrazloženja postavljam pitanje. Što bi se dogodilo u bilo kojoj drugoj demokratskoj europskoj državi da glasačke listiće tiska nećak jednog od najmoćnijih političara u državi? Dakle, u Hrvatskoj je glasačke listiće tiskala tiskara koja je u vlasništvu Šeksovog nećaka. Taj Šeksov nećak, Bojan Divjak, je putem odvjetnika Olega Uskokovića kupio tiskarski stroj od Vjesnika u likvidaciji. A inače je taj isti Divjak, taj isti Vjesnik odveo u stečaj 2012. godine. Ova činjenica bi u bilo kojoj drugoj državi izazvala politički potres. Bila bi to glavna tema svih medija. Državno odvjetništvo bi odmah otvorilo istragu. U Hrvatskoj pak činjenicu da Šeksov nećak tiska glasačke listiće nitko na političkoj sceni nije ni spomenuo. Nijedan medij nije problematizirao ovu činjenicu. Znači, poruka je jasna. Hrvatski građani nemaju pravo na istinu, nemaju pravo na izbore. Hrvatski građani su po volji moćnika u Hrvatskoj osuđeni živjeti u nepravednom društvu u kojoj moćnici mogu sve, a običan čovjek ne može ništa. I ovdje smo već kod sadržaja kaznene prijave. Upravo zbog politike koju OIP i ja vodimo i namjeravamo nastaviti, dakle politika da se zakoni moraju poštovati, da su svi jednaki pred zakonom i da nema zabranjenih tema, moćnici su odlučili eliminirati nas iz političkog života Hrvatske kako bi zadržali stanje u Hrvatskoj, u kojem je cijeli pravni poredak blokiran. Točnije, ono što može Austrijanac, Čeh ili Rumunj, Hrvat ne može. Izborna prijevara planirana je mjesecima, od produciranja lažnih anketa koje su se nekritički objavljivale u medijima do organiziranja tiskanja glasačkih listića u tiskari koja je bez nadzora. Znači, imamo AKD tiskaru koja je u vlasništvu MUP-a, koja tiska osobne iskaznice i sve bitnije dokumente u Hrvatskoj. Tiskaru kakvu svaka država ima. I uz tu tiskaru AKD, takva tiskara koja ima kamere, nadzor i zaposlenike, takva tiskara nije angažirana za tiskanje izbornih materijala i listića, već se taj posao dodijelio tobože Narodnim novinama koji su posao tiskanja i izrade cjelokupnog izbornog materijala dale privatnoj tvrtki Flora nekretnine. Flora nekretnine su u nominalnom vlasništvu Olega Uskokovića, a stvarni vlasnik je Bojan Divjak, već spomenuti nećak Vladimira Šeksa. Tvrtka Flora nekretnine osnovana je 2022. godine, a registrirana je među ostalim za istraživačko ronjenje. I takva tvrtka tiska glasačke listiće. Hrvatska je 2024. godine imala glasačke kutije od kartona. Sve druge države u međuvremenu imaju standard da su glasačke kutije prozirne, od pleksiglasa. Mislim čak i Bjelorusija. Znači, glasački listići tiskani su u velikom broju ilegalno i ubačene u izborni proces, što je opisano u kaznenoj prijavi. I to na način da su glasačke kutije zamjenjivane, da su se glasački listići dostavljali u županijska izborna povjerenstva, a to je i jedan od glavnih razloga za gužve koje je javnost vidjela primjerice u Zagrebačkom gradskom poglavarstvu. U drugoj fazi, putem APIS-a, koji je štetu nanosio isključivo OIP-u i uz svo poštovanje izbornim natjecateljima, uz konsenzus cjelokupne političke scene da se OIP izbaci iz političkog procesa, jer mi radimo nešto što sve druge iritira. Mi tražimo da Hrvatska bude uređena europska država u kojoj se zakoni poštuju. Dakle, Plenković je ukrao izbore s dodatnim glasovima, čime je naravno sve druge oštetio, ali je jedino OIP pokraden oduzimanjem glasova.
Imamo slikane listiće i informacije iz svih izbornih jedinica gdje su nam glasači javili da su glasovali za OIB te preferencijski za naše kandidate. Naknadno su ti birači provjeravali rezultate po svojim izbornim jedinicama na stranicama DIP-a i njihovih glasova nije bilo. Naš zahtjev da se glasovi ponovno prebroje i to na način da se broj izašlih na biračkom mjestu po glasačkim knjigama usporedi s listićima po tom izbornom mjestu odbili su i DIP i Ustavni sud. Ovako otvoreno i drsko manipuliranje te ograničavanje demokratskih standarda i prava građana nije viđen u nijednoj drugoj članici Europske unije. Zašto onda sve druge političke stranke šute? Nažalost, zato što je velik dio njih uprljan i ogriješio se o hrvatske građane svojim sebeljubljem i korupcijom. A onaj dio koji nije, kukavički je prihvatio ubirati mrvice sa stola kako bi opstali na političkoj sceni. Bezbroj puta sam upozoravana od strane takozvanih dobronamjernih političkih aktera koji su mi sugerirali da ne otvaram baš škakljive teme. U prijevodu, na hrvatskoj političkoj sceni možete opstati ako budete ravnodušni prema blokiranima, ako vas divljanje lihvarskih agencija ne bude diralo, ako vas mizerne plaće ne budu smetale, a drsko bezobrazne i apsurdno visoke cijene ne budu zanimale, ako vam odlazak pola milijuna naših sugrađana bude svejedno ili ako vam plaćanje odštete obiteljima srpskih agresorskih vojnika bude normalno, onda možete opstati na političkoj sceni. Upravo osobe koje su prihvatile dio kriterija koje sam sada navela, sutra će sjesti u saborske klupe i ignorirati činjenicu da su izabrani na temelju krađe glasova. Međutim, hrvatskoj javnosti želim poručiti da Hrvatska danas ima političku opciju koja neće popustiti. Da budemo posve jasni, mi se nećemo baviti ukradenim glasovima kao temeljem svojeg političkog djelovanja, već životom hrvatskih građana, te OIB izgraditi u stranku koja će biti u stanju zaustaviti razaranje i nepravde u Hrvatskoj. Ali ćemo svim raspoloživim demokratskim sredstvima, i to putem europskih institucija, ishoditi utvrđivanje činjenica u svezi održanih izbora, te ćemo dokazati da su izbori ukradeni, te ćemo na taj način razotkriti kradljivce izbora i one koji su šutjeli na tu činjenicu, jer jamačno snose identičnu odgovornost. Ovim putem pozivam sve relevantne društvene skupine da dignu glas protiv ove nepravde. Jer u državi u kojoj vladaju takve osobe kojima ništa nije sveto, koje hladnokrvno lažu svoj narod, koje gaze elementarna prava svoga naroda, takva država ne može imati napredak. Niti građani te države mogu imati spokojan, siguran i dobar život. Dame i gospodo, u Turskoj ili čak u Rusiji datum izbora poznat je godinu dana unaprijed. A u Hrvatskoj smo 5 dana prije raspuštanja Sabora saznali da će Sabor biti raspušten. Dakle, u Turskoj ili Rusiji su glasačke kutije prozirne, a u Hrvatskoj su neprozirne. Ovo svjedoči jednoj nepobitnoj činjenici, da u Hrvatskoj vladaju takve strukture kojima je vrijeđanje vlastitih građana sasvim normalna pojavnost. Očekujem da će ovu konkretnu kaznenu prijavu i moju današnju konferenciju za medije svi mediji ignorirati, to jest cenzurirati. I to je upravo dokaz da su se te strukture pogubile, jer ova razina medijske korupcije i blokade prava građana na informaciju ne postoji u nijednoj drugoj europskoj državi. I grdno se varaju ako misle da će činjenice i istinu koju danas iznosim sakriti od hrvatskih građana. To nikada i nikome u povijesti nije uspjelo. Pravo na informaciju i zabrana cenzure jesu temeljna europska prava koja su Plenkovići, Jandrokovići, Milanovići i njihovi pomagači oduzeli hrvatskim građanima. Činjenice koje sam iznijela ozbiljne su optužbe koje se ne može prešutjeti. Njih će navedene strukture medijski izolirati misleći da će na taj način onemogućiti istinu. Tu metodu smo vidjeli kod svih afera, od Borga do INA-e, od Croatia osiguranja do PPD-a. To je metoda Andreja Plenkovića. Kontroliraj medije i pravosuđe i možeš krasti do iznemoglosti. A krasti mogu i oni koji o Plenkovićevoj krađi šute. Mediji, pravosuđe i one stranke koje će sutra sjesti u Sabor. Završno, sve radnje koje sam navela su protuzakonite, a posebno je protuzakonito djelovanje državnih tijela koja na moju prijavu neće reagirati.
Kao što je poznato, podnijela sam oko 30 kaznenih prijava, od kojih nijedna nije procesuirana, niti je argumentirano odbačena. Europski dužnosnici s kojima razgovaram jednostavno ne mogu vjerovati da državno tijelo, kao što je DORH, ne odgovara na dopise saborske zastupnice ili predsjednice jedne stranke. Jer kao što znamo, DORH je dužan odgovoriti i to u roku svakom hrvatskom građaninu. Dakle, način djelovanja državnih tijela u Hrvatskoj, koje predvode današnje političke strukture, jest uvredljiv za hrvatske građane. Znači, ja nemam iluziju da će Zlata Hrvoj Šipek ili Ivan Turudić postupiti po ovoj kaznenoj prijavi. Ali ova kaznena prijava je dokument koji će uz sve one koje sam već podnijela kad-tad biti procesuirana. I kao što u kaznenoj prijavi vidite, ona će biti prevedena na engleski i poslana na stotine adresa u Europskoj uniji. Stoga poručujem Državnom izbornom povjerenstvu, APIS-u i drugim prijavljenima da ćemo ovu krađu glasova istjerati na čistac. Jer borba za istinu je borba za prosperitet i dobar život hrvatskih građana, te za budućnost naše Hrvatske. Hvala lijepa. Evo, može par pitanja. Jesam dobro shvatila da je na ovim izborima pokradena samo OIP stranka? Dakle, sa dodavanjem ilegalnih glasačkih listića pokradeni su prije cijelim tim izbornim lažnim procesom i manipuliranjem pokradeni su hrvatski građani. Dodavanjem listića fiktivnih oštećene su sve stranke. Međutim, ovo vezano uz algoritam što smo prijavili jedan dan uoči izbora se ticalo isključivo stranke OIP. Dakle, algoritam koji je nama prijavljen od strane visokih zaposlenika u APIS-u kaže da je se po tom algoritmu stvaralo rasipanje glasova. Dakle, kad ukucavate broj glasova, disperzivno se dodjeljuju drugim strankama. To znamo za OIP, ali na DORH-u je da to istraži. Žalite li što niste išli s Mostom ili Domovinskim pokretom na izbore? Dakle, bilo kakvo raspravljanje o tome na koji način se vodila kampanja, tko je s kim trebao, morao ići i tako dalje, je potpuno besmislena s obzirom na to da su izbori pokradeni. Dakle, da smo uložili 5 milijardi eura u kampanju, da smo išli s HDZ-om, OIP i ja ne bismo ušli u Sabor. To je jasna agenda bila koju sada razvidno se može prepoznati. Idete li na EU izbore? Da, prijavili smo se na europarlamentarne izbore. Lista Stranke odlučnosti i pravednosti je lista broj 13, ako se ne varam. Vidjet ćemo kakva će biti konstelacija snaga na tim izborima. Hoće li opet listiće, pod navodnim, tiskati Šeks, a brojati APIS. Vidjet ćemo kako ćemo se postaviti. Jeste li ovog puta poštivali žensku kvotu? Već sam za vrijeme kampanje rekla da je taj zakon koji je donesen u Hrvatskoj protuustavan i to je jasno dokazivo. Dakle, postoji sloboda političkog djelovanja i udruživanja. Prema tome, na takva pitanja bespredmetno razgovarati kada Ustav jamči slobodu političkog djelovanja. Ali to vas, vaše mišljenje da je zakon protuustavan ne spašava vas što ćete morati platiti, čini mi se, 66.000 eura za parlamentarne izbore? Ako vi smatrate hrvatski Ustav mojim mišljenjem, onda ste u pravu. Međutim, hrvatski Ustav je iznad svih zakona, tako da niste u pravu. Imate li novac za platiti kršenje takozvane ženske kvote? Dakle, takozvana ženska kvota je zakon koji nije u skladu sa Ustavom. Tako da je apsolutno nevjerodostojna i nevažeća ta i takva kazna. Imate li taj novac? Vi ćete završiti na sudu zbog toga, odnosno stranka, ne vi? Dakle, ponavljam, mi smo već se oglasili oko toga i na taj način ćemo i dalje argumentirati. Svi oni koji misle da se može kršiti zakon i Ustav, naravno da su u krivu. I naravno da u sadašnjoj konstelaciji političkih struktura se to predvodi. Znači, zakon koji je na snazi nije u skladu sa Ustavom. Zakon koji nije u skladu sa Ustavom, pa pročitajte Ustav. Nisam to ja rekla. Ako ja kažem da je ovaj zid bijel, onda on nije bijel jer sam ja to rekla jer je to moje mišljenje. Razumijete? Taj zakon je na snazi. Moje zadnje pitanje je, ako ne uđete u parlament, vraćate li se na HRT? O svom daljnjem političkom djelovanju sam i sada govorila, mislim da je to razvidno i jasno. Što? Da. Što? Jeste vraćate na HRT ako ne uđete u EU parlament? Znači, mi smo danas jasno artikulirali da je Odlučnost i pravednost danas u Hrvatskoj jedina politička stranka koja se bavi životom građana. Odlučnost i pravednost na jednoj strani, sve druge stranke na drugoj strani. Kada bismo mi prestali djelovati, što bi ostalo na političkoj sceni?
Akteri koji prihvaćaju postojeće stanje i nastoje se u njega ugraditi i oni koji ga generiraju i koji stvaraju nepravdu protuustavno i protuzakonito. Ova politička borba je ispravna i vodit ćemo onoliko dugo koliko budemo u stanju. Možete mi odgovoriti, znači ne vraćate se onda na HRT? Pa za sad nisam uopće razmišljala o tome jer imamo još dovoljno posla oko svih ovih stvari koje su eklatantne i razgradnja države koja se nastavlja i šutnja svih političkih aktera nas obvezuje da nastavimo s ovom borbom. Hvala. Molim lijepo.